želimo ostvariti iz TTIP-a, a ne o onome čega se bojimo. Hvala, gospođa Borcan. Snagu TTIP-a slažemo se svi, imat će dalekosežne posljedice za milijune ljudi. Jedino što se ne slažemo oko toga, odnosno ne možemo postići konsenzus oko toga hoće li one biti pozitivne ili negativne. Jedna stvar je jasna, o TTIP-u se drugačije raspravlja u europskim institucijama i među ljudima na ulici. Mi u Parlamentu se ne možemo složiti hoće li ovaj sporazum donijeti štetu ili korist. Međutim, nažalost, zbog prekrivenosti velom tajni cjelokupnog sporazuma, zbog nedostatka relevantnih informacija, među građanima se sve više počelo pojavljivati negativno mišljenje, odnosno ne raspravlja se više o tome što nam ovaj sporazum može donijeti, nego se više raspravlja o tome koliko ćemo radnih mjesta izgubiti, koji će ekološki standardi biti sniženi, zdravstveni standardi ili koliko će multinacionalnih kompanija tužiti naše države članice. Dakle, smatram da je u startu napravljena pogreška od strane Europske komisije jer je prvo bila početna velika tajnovitost, a kasnije zakasnila javna rasprava. S ovakvim raspoloženjem u javnosti smatram da čak i ako mi u Europskoj uniji isposlujemo sve ono što smo htjeli, imat ćemo veliki problem da to i građani tako prihvate. Nitko naravno danas ne zna kako će izgledati konačni tekst, ali svakako smatram da naša odluka treba ovisiti o tome hoće li nam komisija osigurati u pregovorima da se europski standardi i one vrijednosti koje imamo ne naruše. Hvala.